James Allen, 7. siječnja. Svaki korak prema gore znači da napuštamo ono što je iza i ispod nas. Jedino žrtvovanjem nižeg dosižemo više. Jedino napuštanjem zla osiguravamo dobro. Jedino uništenjem neznanja stječemo znanje. Za dobivanje svečane odore ima svoju cijenu, a ona mora biti plaćena do posljednjeg novčića. Čovjek, kao i svaka životinja i svaki gnjizavac, posjeduje neki dar, ali on u svom usponu odlaže svoj dar i zamjenjuje ga nekim uzvišenijim darom ili sposobnošću. Kakva li se ogromna dobra ljudi odriču prijanjajući u stare sebične navike. Iza svake ponizne žrtve čeka krilati anđeo da nas povede u visine znanja i mudrosti. Onaj koji je nešto ostvario mora se čuvati ponovne propasti. Mora obraćati pozornost na male stvari i dobro se zaštititi od ulaska grijeha. Gorljivo teži ostvarenju savršenog života. Svi sukobi ovog svijeta proizlaze iz jednog zajedničkog uzroka, iz osobne sebičnosti.